i konzumaciju ribe. Eto, to su jedna lijepa priznanja koje su stigle u uho. Isprobali smo mi to sve skupa, ali eto, to je tehnika. Dragi naši prijatelji hotela Esplanade, Le Bistroa, dame i gospodo, veselje mi je poželjeti vam dobrodošlicu u ovo krasno proljetno zeleno ozračje kultnog Esplanadinog Le Bistroa. Evo, stiglo nam je proljeće i mi smo nekako odlučili izaći van, a odličan povod tome bio je i predstavljanje ovog novog jelovnika koje je Ana kreirala za Le Bistro. Kako vas se vidjeti u ovako velikom broju, i evo, to je samo vrijeme, tako je naš meni lijep, svjež, prozračan, tako da smo koristili od koprive, od medvjeđeg luka, stvarno sastikli koji se sada mogu naći u prirodi, tako da smo angažirali naš lokalni OPG-ovi da nam pomognu u tome. Moj tim i ja smo vam složili jedan lijepi meni. Oni će vam danas tu pripremiti rižoto sa kremom od rajčice i pomorača i svježim jadranskim kozicama, njoke od ljubičastog batata sa kozim maslacim, kozim sirom. Tu će biti još bezbroj predjela koji se nalaze na novom meniju, tako da se evo nadam da ćete uživati. Ana i njen tim pripremaju dana za vas, koji će biti dostupni u registrovu od nas nadalje. Inače, Esplanade Ivica Max Krizmanić već je 36 godina omiljena gurmanska destinacija hotelski bit, postani već i odredak na zemeti popular, te za salarijsku dinariju na održe i razne radionice i kušenja. Svježi, kao što sam ime govori, to je prvi predikat. Ej, gdje je moj prijatelj?